Poštovani gledatelji, dobro nam došli još jednom. Ispratili smo 18. dan mjeseca Ramazana i naravno večerašnjim akšamskim ezanom i vremenom iftara ulazimo u 19. noć mjeseca Ramazana. Posebno mi je zadovoljstvo poželjeti dobrodošlicu još jednom uvaženom profesoru doktoru Almiru Fatiću, koji iz noći u noć tefsirske poruke dijeli sa nama i sigurno poruke koje ostavljaju trag na naše živote, ali sigurno i smjernice u narednim mjesecima, pa evo i do narednog Ramazana kada ćemo sigurno razgovarati o značajnim temama. Dijeljenje znanja za nas zaista predstavlja jedan predivni čin. Pa čin i naroda prije nas, ali i nas danas, naših savremenika. Ikre su bile prve riječi koje gospodar svjetova uputio poslanik Muhammedu alejhi selam, samim tim i cijelom čovječanstvu. Večeras sa nama uvaženi profesor dr. Almir Fatić, odlučen da govorimo o suri El Alek. Profesore, dobro nam došli. Salam. Aleikum selam, profesore. Zahvaljujemo. Ovdje? Izvolite ovdje. Evo tu. Hvala. Ovo je naš zajednički drugi susret u ovom dijelu studija u okviru emisije Stil života u islamu, ali svakodnevno ste sa nama i sa našim gledateljima u njihovim domovima i to je sigurno vrijednost. Znam da vi to prepoznajete. Ja zaista ovom prilikom bih vam se zahvalila za svaki trud i za sve što činite, nesebično dijelite sa nama. Znanje koje vi posjedujete je zapravo dragocjenost koju mi izrazito cijenimo. Zahvaljujem. Zahvaljujem prije svega na pozivu i zahvaljujem evo na lijepim riječima oko moga angažmana. To nije neki veliki angažman, ali eto, meni je drago ako vi to prepoznajete. I ja želim ovom prilikom kazati da televizija Hayat svojim ramazanskim sadržajima i programima iz godine u godinu, rekao bih, podiže ljestvicu kvaliteta. I rekao bih i mislim da dijelim mišljenje velikog broja gledalaca da televizija Hayat, odnosno ramazanski program ove kuće televizijske, je prepoznatljivi znak Ramazana u Bosni i Hercegovini. Hvala. Dakle, prema vani, a ne samo ovdje unutar Bosne i Hercegovine. Tako da želim da vam zaista čestitam svima onima koji doprinose tom programu, a evo, vi ste prepoznali i taj moj mali, skromni ovaj doprinos. Hvala vam na to. Hvala vama, profesore. Ovo je zaista zajednički trud. Za nas to nije mali čin, odnosno malo je li ustupanje vašeg znanja ili mali trud, kako ste vi to nazvali. Ne, za nas dijeljenje znanja je nešto što posebno cijenimo. Zapravo, znanje je temelj i osnova našeg života i življenja, profesore. I hvala vam. Vi ste večeras sa našim gledateljima neposredno nakon iftarskog vremena podijelili zapravo tefsir značenje, odnosno razumijevanje vjere i vjerovanja. I sigurno ostavlja prostor za još neke dodatne priče, odnosno dodatna promišljanja. Pa vidite, ja bih ovaj Ramazan nazvao prije svega, inače mi kad govorimo o Ramazanu, obično kažemo da je to mjesec ibadeta, mjesec, ne znam, Ramazan, Kur'ana, mjesec posta i to je sve u redu, ok? I to jeste, zaista. Ali jedna stvar, čini mi se, propuštamo da kažemo i zato hoću da iskoristim priliku da kažem, a to je da je mjesec Ramazan mjesec znanja, da je mjesec spoznaje, da je mjesec čitanja. Taj, jel ovaj mjesec Ramazan, bi to trebalo tako proglasiti. I zato, evo, ako dozvolite da skrenem pažnju malo gledaocima na svoju novu knjigu koja je izišla nedavno, a to je Tefsir Kur'anski sura, En nebe el bejine, znači radi se o drugoj knjizi mojoj u toj jednoj, nadam se, seriji knjiga koje govori o tumačenju Kur'ana. Prva knjiga je bila sura En nas i ezilzal, a sada je ovo tefsir kur'anski sura En nebe el bejine i time sam ja završio, pod navodnicima, tumačenje zadnjega džuza kur'anskoga, to jeste zadnjih nekoliko, ili zadnji dio Kur'ana, ili zadnjega džuza, kako mi to kažemo. Ovo je jedan neobičan moj postupak
u odnosu na većinu kako se pišu komentari ili tefsiri Kur'ana. Naime, kao što vidite, ja sam počeo ovdje od kraja Kur'ana pa ka njegovom početku. Inače, većina komentara ili tefsira se piše od početka, to jeste od sure Fatihe, pa dalje do sure Kul euzu birabbi nasi kao 114. zadnje kuranske sure. Ovo je sada neki moj specifikum ili naš bosanski, bošnjački specifikum tumačenja Kur'ana, da smo počeli tumačiti Kur'an sa njegovog kraja. Inače, moguće je na više načina pristupiti tumačenju Kur'ana. Rekao sam, većina ide recimo od sure Kul euzu, od sure Fatihe pa do sure Kul euzu birabbi nasi, od prve pa do zadnje kuranske sure. Imate čak i komentara Kur'ana, istina nema ih puno. To je da se prati u tumačenju vremenski slijed objavljivanja kada je koja sura objavljena. Recimo od sure Ikre, odnosno od prvih pet ajeta Ikre, pa dalje, da se na taj način piše komentar Kur'ana. Ili recimo može se početi, ne znam, od takozvani tematski pristup tumačenju Kur'ana, da idemo tumačiti Kur'an po temama. Ja sam izabrao naravno ovaj metod neki koji ide od kraja Kur'ana ka njegovom početku, zato što veliki broj naših ljudi i Bošnjaka zna na pamet ove kraće kuranske sure i mislim da će im sada ovi moji komentari pomoći, ja se nadam, da bolje razumiju i da bolje shvate ono što prouče, ono što izgovaraju na arapskom jeziku. Mada, prema našem vjerovanju, čovjek ima nagradu i kada uči Kur'an i ne razumije šta prouči. Zato što je Kur'an božanski govor i on ima poseban bereket, posebnu energiju, poseban utjecaj na ljudsku dušu i na ljudsku tijelo, ako hoćete. Tako da, ali naravno, u svemu postoje nivoji, kao u životu, u mnogim stvarima. Postoje nivoji, ili što bismo mi kazali na bosanskom lijepom, deređe postoje. Da. Tako da, ako znamo ono što učimo, mislim da time još bolje doživljavamo taj kur'anski tekst. Kao prilika za svakog od nas da bolje razumijemo Božije riječi, jesu upravo evo, knjige na kojima vi radite iscrpno zaista i sigurno sam da zavrijeđuju da budu u našim ličnim bibliotekama. Profesore, odlučili ste da večeras govorimo o suri El Alek. Ikre, prve riječi koje su bile objavljene poslaniku Muhammedu alejhisselam, samim tim i čovječanstvu. No, hoćemo li malo pričati o tom periodu koji je bio prije same objave prvi ajeta? Da. Pa evo, ja sam upravo zbog ovoga što sam malo prije rekao, s obzirom da je mjesec Ramazana, mjesec znanja, i da su ove riječi Ikre čitaju, uči, zapravo objavljene u ovom mjesecu Ramazanu, odlučio sam evo da kažem nekoliko riječi o ovoj kuranskoj suri, odnosno ovim prvim kuranskim ajetima, ali i o cijeloj kuranskoj suri El Alek, koja ima 19 ajeta. Sada, ovo što ste spomenuli, i mene inače u tumačenju vrlo interesira taj kontekst svake sure, historijski recimo, u kojem se ona i kada se objavljuje, koje su to bile okolnosti. Ako pogledamo ove prve riječi objave, koje mi svi znamo i razumijemo, Ikre, Muhammed alejhisselam ih prima u pećini Hira, dolazimo melek Džibril ili kako mi još kažemo Džebrail melek. I govorimo Ikre, Ikre Muhammede. On mu odgovara, ja ne znam čitati. To je vrlo snažna ili važna poruka. A to je da Božji poslanik Muhammed alejhisselam nije znao da će on biti poslanik. On nije očekivao da će mu se objaviti Božja riječ. On nije bio svjestan da će on ponijeti tada najveće moguće znanje koje jedno biće može ponijeti, a to je da mu se objavi Božja riječ. I kakva je njegova reakcija bila? Njegova reakcija je bila kao reakcija svakog od nas kada se susretne sa nekim neobičnim, velikim, teškim iskustvom. Jer on je pomislio u jednom momentu i sam Božji poslanik Muhammed alejhisselam da njemu nije dobro, da ga je opsjednuo neki džin, da je njemu nešto napravljeno. On je imao vrlo depresivne misli. To nije bilo bezazleno, jer se suočio sa nekim iskustvom koje je njemu potpuno neobično, potpuno strano. I kao što se na jednom mjestu u Kur'anu kaže da Muhammed alejhisselam prije poslanstva, prije objave, nije znao čitati, nije ni jednu knjigu čitao,
niti je pisao svojom desnicom, svojom rukom. Tako isto on nije znao da će se susret sa Melekom Džebrailom. To je snažna poruka u smislu da sutra, odnosno kada on postao poslanik, kada se on naviknuo na Meleka Džebraila, kada je to društvo, odnosno njihovo druženje postalo vrlo blisko, prisno, drago, on je tada osjetio da se sa njim nešto događa, ali nije mogao do kraja odgonetnuti. Mada mi, recimo, u hadisu kod Buharija imama, imamo jednu indikaciju vrlo važnu, a to je da je 6 mjeseci prije poslanstva on ima snove koji se, kako kaže Hazreti Aisha, ispunjavaju njemu tada, ali on ne sluti da će on postati Božji poslanik uopće. Sve do sada ovoga momenta, kada opet njemu nije jasno šta se s njim događa i on onda ide kući. Dolazi kod svoje supruge Hazreti Hatidže, koja tada ima 55 godina, koja je s njim u braku već 15 godina. I pogledajte sada, Hazreti Hatidža nije ljuta na njega. Ona ne pita, a gdje si bio? A šta si radio? A što si zakasnio? Kao što žene obično pitaju, supruge svoje. I sada ona njemu upućuje tada vrlo jedne velike znamenite riječi. Muhammede, kada je on njoj kazao šta se s njim događa, nije mu jasno, onda ona kaže, Muhammede, tvoj gospodar tebe neće ostaviti. Ti pomažeš siromašni, pomažeš istinu, podržavaš istinu, obilaziš rodbinu, obdržavaš rodbinske veze i ti sve ove siromašne, dakle, otprilike po sjećanju govorim šta mu je ona kazala. To su velike riječi. To su velike utješne riječi. I te riječi su Muhammedu alejhi selamu zaista olakšale. I to je isto jedna velika snažna poenta ovdje, a to je da kada smo nasikirani, kada smo u depresiji, kada nismo raspoloženi, kada smo pod stresom, a mi inače u ovom vremenu u kojem živimo stalno smo pod nekim stresovima, da, u nekoj depresiji i tako dalje. A vidite koliko znači lijepa riječ, utješna riječ. Jer ako bi me neko pitao kako bi sada Ramazan u jednoj rečenici opisao... Kako biste? Evo, ja bih ovako rekao. Dakle, ovo je vrijeme ili mjesec, Ramazan je mjesec lijepih riječi, čistih misli, plemenitih djela. Evo, samo da to zapamtimo, da to usvojimo i da potom vidjeli bismo kako se naš život popravlja, kako dobiva neki novi smisao, evo, u ovom jednom brzopletom vremenu, u vremenu koje je opterećeno raznim problema psičke naravi i slično i tako dalje. E, znači, Muhammed alejhi selam, znači, sada, s tom utjehom koju mu daje njegova supruga Hazreti Hatidža, to su velike riječi, on polako počinje da se privikava na objavu. I tjelesno, dakle, valjalo je to podnijeti, i sada duhovno, i počinje to njegovo sada druženje sa Melekom Džibrilom, odnosno on postaje svjestan šta je on. I šta on postaje zapravo? Postaje, dakle, Hatemu nebijin, kako kaže Kur'an, postaje posljednji pečat, dakle, konačni, nema više iza njega poslanika. Dakle, njemu je sada povjerena ta svjetska zadaća da prenese veliku količinu znanja koje sada posljednji puta se uzvišeni stvoritelj, svevišnji Allah, objavljuje. I sada pazite, šta su te prve riječi? Koje su? Ikre. E sad, hajmo se vratiti za moment u to vrijeme. 7. stoljeće, Arabija, Meka, kameniti prostor, siromašan, ne znam, siromašan vegetacijom, nema zelenila. I prve riječi su ikre. Inače, to društvo tada čitalo. Ma niko ne čitao stvari. Možda šakica ljudi zna nešto pročitati, napisati. Istina, Arabljani, recimo, 7. vijeka imaju svoju usmenu tradiciju, imaju svoju usmenu književnost i oni je pamte u stvari. Većinom ih pamte to i oni su bili poznati draguljari riječi, bili su poznati po memoriji jakoj da zapamte svoje rodoslovlje, recimo, svoje pretke ili poeziju. Istina, jedan dio poezije su pisali, pa su ono vješali o Kabu. Čak, mislim, to je jedna velika stvar za Arabljane, recimo, prije islama. Mi to doba malo pogrešno nazivamo džahilijetom u smislu neznanja. Oni su ipak
recimo, imali festivale poezije, pjesništva. U to vrijeme. I to je zaista velika stvar. Ali moja poenta je u ovome. Znači, Ikare, 7. vijek, Arabija. Niko ne čita. Niko ne piše, u stvari. A tada tih prvih 5 ajeta govori 2 puta Ikare, govori se 2 puta škola, odnosno podučavanje. Imamo jedan put spomen pera. Ako sad posmatramo šta je to, to je zapravo odlika jedne intelektualne zajednice koja, kako vi to kažete, Dalila, lijepo, koja prenosi znanje, koja širi znanje. Dakle, ljudi koji znaju pa nesebično dijele to što imaju od znanja. E sad, pogledajte, idemo sad dalje. Imamo 7. stoljeće, Arabiju, dakle, gdje je to društvo tako. Ali Kur'an inače ima, kako bih rekao, često šokira svoje čitaoce. Kur'an. Dakle, govori o jednome, onda odjedan put nam nešto kaže što nas zapravo šokira. I ovdje mi imamo jedan, ja bih to nazvao, zaista svojevrsni šok. Kada Kur'an kaže, čitaj, prva zapovijed, nije klanjaj, nije recimo posti, nije daj zekat, nego ikre. I zato neki učenjaci muslimanski ovdje o tome su raspravljali s obzirom da je ovo ikre na prvom mjestu, prva riječ koja je kanula na srce poslanika plemenitog, ali i selama, bila ikre, da znanje ima prednost nad, recimo, ibadetom, nad obredom. U smislu da bi znao kako ću postiti, moram naučiti to, šta kvari post, šta ne kvari, šta je ispravno. Ne treba živjeti u neznanju, naravno. Ali ovdje isticanje sada prednosti znanja u odnosu, recimo, na ibadet, ne znači međusobno isključivanje. Jer interesantno, ova sura, recimo sura Alek, o kojoj govorimo, ona se završava naredbom, jeli, čini seđdu. Dakle, sada je dio ibadeta. Imamo znanje, imamo ibadet. Tako da je to nešto komplementar, nešto što je čvrsto povezano. I Kur'an od nas traži, pogotovo ove prve riječi, dakle, to je jedno, kako bih rekao, oplemenjeno znanje. Znanje koje slavi život. Znanje koje slavi dobro. Znanje koje slavi radost. Ne znanje koje će poslužiti za ubijanje ljudi, za oružje, koje će služiti zlu. Nego ovdje se ima na umu znanje koje oplemenjuje, koje ljude čini boljim, koji naš svijet oko nas čini boljim. To je jedno sveobuhvatno znanje, znanje koje obuhvata sve aspekte ljudskog života. Na koncu, pazite, Kur'an nam zapravo u ovih 5 ajeta, prvih ikre, govori o tome šta je ili kako opstaje ljudska civilizacija. Da. Zamislimo sad za trenutak da nema čitanja, da nema podučavanja, da nema pisanja. Kako bi izgledala ljudska civilizacija? Svijet. Dakle, da. Ništa ovo ne bismo mogli imati, ne bismo se mogli sada preko televizije ovako gledati, odnosno slušati stvari i tako dalje. Dakle, pogledajte, Kur'an nam o tome govori u ovih prvih 5 ajeta da je znanjem, dakle, koliko je važno znanje u izgradnji čovjeka, u izgradnji društva, u izgradnji zajednice. Dakle, ovdje govorim o znanju na nivou pojedinca, ono što svako od nas ima, postoji to znanje, nužno vjersko znanje koje trebamo znati kako se abdestiti, kako klanjati, kako postiti, neke osnove, kako u dragu Allaha vjerovati ispravno, pa do znanja najvišeg nivoa, pa do potpomaganja onih koji rade za znanje, odnosno koji studiraju, stipendiranje. Dakle, to je jedan široki spektar. Zato sam rekao, to je zapravo odlika jedne muslimanske zajednice koja je intelektualno budna, aktivna. E sad pogledajte, to su te prve riječi. Nadam se da sam uspio koliko toliko da približim taj kontekst. Jeste, profesore, hvala vam. Samo da još se vratimo, još jedan kontekst mi je važan ovdje, a to je kontekst Evrope. Dobro. Jer pazite, dakle, 7. stoljeće, dolje silazi ova prva božanska zapovjed. To je zapovjed. To je ikre. E sada, vratimo se ovdje u Evropu. Zapadna Evropa prije svega. Šta imamo ovdje? Imamo li mi ovdje učenosti, pismenosti, imamo li čitanja? Pa nemamo u stvari. To je 7. stoljeće. Nemamo. U tom trenutku, da. Nemamo. Šta imamo? Imamo izvjestan broj svećenika kršćanstva koji su svojim
ćelijama, samostanima, kako oni to zovu, i koji prepisuju ili čitaju, recimo, Bibliju. Ali oni sada tu Bibliju ili znanje Biblije zadržavaju samo za sebe. Dakle, običan čovjek ne može Bibliju čitati tada. Nego su svećenici ti koji posreduju običnom svijetu Bibliju. I to je naravno, sada da o tome ne govorim ja opširno, to je kasnije izazvalo revolt kod tih ljudi običnog svijeta ovdje na zapadu, odnosno zapadnoj Europi, i to će dovesti kasnije do protesta. Dovešće do protestantizma, jer će tražiti ljudi, ne, hoćemo i mi direktno da imamo uvid u Božju riječ, odnosno u Bibliju. E sad, vi ste ovdje kada je riječ o ikre, Kur'an kaže čitaj. To je Muhammedu alejhisselamu, njemu, ali svim onim njegovim sljedbenicima, odnosno svim ljudima, svakom čovjeku je to naredba da čita. I ovdje Muhammed alejhisselam nije svećenik. On nije, sada, ne postavlja se on kao uvjet da mi čitamo Kur'an, nego i on sam kaže, sjećate se u mnogim hadisima, čitajte Kur'an, učite Kur'an. Šta je on? On je samo taj posrednik, jeli, objave. On je izabrani Božji rob preko kojeg zapravo u historiju, u vrijeme, u ovo što mi nazivamo vremenom, historijom, prostorom, on je taj koji samo to posreduje i do nas dostavlja, odnosno i on sam kaže, jeli, čitajte Kur'an, kao i naravno čitanje, učenje Kur'ana u ovom mjesecu je posebno. Dakle, uvijek je to sevap, što bi kažemo, uvijek je. Da, uvijek je značajno, ali pogotovo ovdje u ovom mjesecu. I sada, samo da još povežem prije nego što idemo, krenemo dalje. A to je, u kuranskom rasporedu ide sura Etin, smokva, ovdje prije sure Ikre. I tu se govori da je čovjek najljepša kreacija na ovom svijetu. Ahsen i takvim. E sada, kakva je ta poveznica sa surom Alek, odnosno sa ovim Ikre? Pa jednostavno, kao da nam se kaže, šta je to što čovjeku omogućava tu poziciju? Šta je to što čovjeka uzdiže na nivo najbolje Božije kreacije? Pa to je znanje. Pa to je čitanje. Pa to je proučavanje. Pa to je pisanje. Pa to je studiranje. To je to što čovjeka uzdiže. Tako isto, ako pratimo sada, povezujemo ove dvije sure, imamo suru Etin, gdje se poslije toga kaže da čovjek, da postoji oni koji padnu u najniže nizine. Odnosno, šta je ono što čovjeka čini da padne, da se moralno degeneriše? To je neznanje. A neznanje je povezano sa ohološću, sa arogancijom, sa umišljenošću. Tako da se ova sura Ikre može čitati u tom kontrastu. Prvih pet ajeta o znanju, ostali 6-19, to je o neznanju. Zanimljivo i to, profesore, da ta riječ znanje, odnosno uči, čitaj, je ujedno i obavezujuća, jer smo mi odgovorni za znanje koje posjedujemo. Ne smijemo zanemariti činjenicu da i dijeljenje znanja je vakuf, dobro, koje nas zapravo čeka, ako Bog da, i na onom svijetu. Što znači da je mnogostruko značenje upravo te riječi i obavezujuće. Da, upravo to. Zahvaljujem. Dakle, obavezujuće. I onda to zapravo govori, ja bi to sabio u jednu riječ, a to je odgovornost. Tako je. Da smo mi odgovorni za ono što jesmo i ono što posjedujemo, a pogotovo u pogledu znanja, i da moramo postupati odgovorno i sa onim što znamo, kao i sa onim što imamo. E sada, idem dalje. Ikre bismi rabike elezi halak. To je prvi ajet. Čitaj, i mi imamo taj standardni bosanski prijevod, čitaj u ime svog gospodara koji stvara. Ja sam prije nekoliko godina ponudio svoj prijevod jedan. Lingvistički on je moguć, branio sam ga Čitaj s imenom svoga gospodara ono što on stvara. Neću sada govoriti o toj analizi, malo je to komplicirano za običan svijet da to objašnjavam, ali oba ova prijevoda su u redu. Mene ovdje sad zanima, recimo, riječ ikre bismi s imenom u ime, to sugeriše tu odgovornost o kojoj govorim. To sugeriše tu obaveznost, jer znanje, istinskog znanja ili pravo znanje, čovjeka obavezuje na promjenu njegovog ponašanja i promjenu stanja, pravo znanje. Neznanje, ne. Neznanje, odnosno arogancija, oholost,
čovjeka ni na što ne obavezi. Ali pravo znanje kada vi steknete, i zato je, mislim, vrlo čudno, neobično da vi kažete ja se ne mijenjam. Ma ne, mijenjam se. Zato što je znanje me mijenja, u stvari. Nove spoznaje, nova saznanja, nova proučavanja, nova čitanja, novi konteksti, novi tekstovi, sve to nešto što utječe, jer ovdje sada nije to puko formalno znanje, nije to znanje radi znanja, nego znanje u islamu ima viši cilj, ima svoju svrhu, kao što zapravo naš ovo svjetski život, on nije puka slučajnost. Nismo mi sada ovdje slučajno došli i mi idemo nakon ovoga u zemlju i mi nestajemo faktički. Ne, dakle, nego naš život ima zaista svoj cilj, ima i što kaže Kur'an, nije ovo stvoreno što mi vidimo okolo, nije stvoreno bez svrhe, bez cilja, bez zadatka. E sada, nakon ovoga imena ism i nakon te sugestije da to bude zaista odgovorno znanje, znanje koje će pomoći ljudima, imamo ime Božje ikre bismi rabike, riječ rab. Vrlo zanimljiva riječ u Kur'anu, vrlo zanimljiva historijski, odnosno lingvistički, u lingvističkoj historiji, ako tako mogu kazati, ta riječ spominje se u recimo starohebrejskom, staroaramejskom, staroegipatskom, kaldejskom, dakle u jeziku Babilona. I otprilike u svim tim jezicima starim, klasičnim, ona označava učitelje, gospodare. Kod Arapa prije islama označava kralja ili cara. Tada i Kur'an tu riječ rabi često koristi. Spominje se, ako se dobro sjećam, 152 puta riječ rab. I još jedna riječ se spominje isto toliko puta. Što je vrlo zanimljivo. Ta jedna sada statistika, a to je riječ abd. Isto, 152 puta. Prevodimo je kao rob. Gdje god je u Kur'anu upotrijebljena riječ rab, pratite to, tu se konotira neka vrsta Božije milosti. Inače, rab mi prevodimo gospodar. To je jedan mali dijelić onoga što ta riječ zapravo semantički i značenjski u sebi sadrži. Može se prevesti dobročinitelj, uzdržavatelj, Bog, svevišnji i tako dalje. Ona se izvodi iz riječi terbije, što na arapskom znači odgajanje, i to je u stvari jedan proces da neko prati od samoga početka ili nastanka nečega pa do njegovog kraja, završetka. To sve konotira zapravo riječ rab. Evo, možemo prevesti uzdržavatelj. Dakle, onaj koji uzdržava sve, koji svime ravna, svime gospodari. Jer, ovako bih rekao to, nadam se da će me gledalci razumijeti, da bi bio neko Bog, on mora biti gospodar svega postojića. Dakle, ne može on imati bogovstvo ako nema gospodstvo, ako nema gospodarstvo, ako nije onaj koji, jer ova riječ rab konotira da vas neko posjeduje, da moj život nije u mojoj ruci, nisam ja darovatelj sebi svoga života, ni svoga znanja i tako dalje, nego ja imam svoga gospodara koji je nada mnom. I taj gospodar iziskuje zahvalu, iziskuje poštovanje. Ikre bismi rabike ellezi halek. E sada, odmah nakon toga ellezi halek koji stvara, ističe se drugo Božje svojstvo koje je neophodno da bi bili Bog. Da tako se izrazim, jednostavno. A to je stvoriteljski čin. Ovo je bilo rab gospodarstvo, posjedovanje potpuno, a sada ovamo imamo stvoriteljstvo. I interesantno je, dakle, sa jezičke strane, ako analiziramo ovaj prvi ajet sure Ikre, odnosno objave općenito, a to je da i ova riječ, odnosno glagol ikre u arapskome ovdje, nema svog objekta, nije naveden. A inače, u arapskom jeziku glagol uvijek ima objekt. I također nema objekta. Čitaj, šta čitaj? Sve. Počev, dakle, ja imam običaj kazati, počev od Kur'ana, Biblije, treba naravno pročitati te knjige prvo, pa sve ostale knjige treba čitati. I čitati ne samo ono što je pisano ovako, nego zapravo čitati i ono što je, evo, što je ovako vidimo u prirodi na taj način. I to je svojevrsno
čitanje jedno, naravno postoji to dubinsko čitanje, imamo ono površno čitanje, od sada dubinsko čitanje malo zahtjeva više napora, više koncentracije i to. I ovaj sada drugi ovdje glagol u ovom prvom ajetu, elezi halek, haleka, koji stvara taj stvoriteljski čin, ovdje opet nemamo objekta. Šta to Bog dorešanu stvari? Pa sve. Sve, da. Dakle, čim imamo ovakav slučaj u Kur'anu, kada je ispušten objekt, ja to ovako imam običaj kazati studentima kada predajem. A to je, pogledajte da je dragi Allah, ima povjerenja u nas, u ljudski razum, da mi učitavamo objekte glagola u Kur'anu, koji su, a čest je taj slučaj u Kur'anu, kada Kur'an ispušta objekt, onda mi koji čitamo, mi čitaoci zapravo, tada mi proučavamo, odnosno, naravno, sad to malo zahtijeva jedno čitanje koje je dubinskog karaktera, ne ovo površno, da bismo došli, recimo, do jednoga znanja. Zapravo, nema znanja bez čitanja. Čitanje ostaje trajna kategorija, u stvari, koja čovjeka uzdiže zapravo. Kako se to, evo, dalje kaže. Ikra bismi rabi kelezi halek, halek al insane min alek. Sad pogledajte. Došli smo do drugog ajeta. Halek al insane min alek. Dakle, stvorio je ili stvara čovjeka od aleka. Rekli smo da je ovaj glagol halek nema objekt, što znači koji stvara sve. E sada, iz tog općeg stvaralačkog plana Božijega. Ovdje, u prvim ajetima, odnosno sada u drugom ajetu sure Alek, izdvojeno je koje je biće? Čovjek. Razumom obdaren. Tako je. E, zašto sad čovjek? Dakle, elezi halak al insan min Alek. Dakle, evo što ste kazali, bravo. Znači, čovjek kao biće ima neki poseban položaj na ovom svijetu. Svako od nas, svako ljudsko biće na zemlji je posebno stvoreno. Ljudi se ne stvaraju po principu, recimo, kako to fabrike sada proizvode automobile, serijski brojevi. Ne. Dakle, svakom se svevišnji, da tako kažem, posvijeti posebno u njegovom nastanku, u našem nastanku. I to je ovdje sada istaknuto evo na ovaj način, što je čovjek kao insan. Interesantno je, pošto u Kur'anu imate više riječi za čovjeka. Ovdje je insan. I nije slučajno. Naravno, ja to uvijek govorim kada predajem, kuranski jezik je fascinantan. Svaka riječ u Kur'anu je došla na najbolji mogući način. Ovdje je insan. Zašto insan? Zato što konotira zaboravnost, zaboravko. Jer čovjek je i pored svih govora, i pored svih upozorenja, i pored svih dokaza, i pored svih ne znam čega sve, je sklon da zaboravi. Da zaboravi odakle je, šta je, koga je stvorio i tako dalje. A Kur'an nas često, ako pratimo Kur'an, čitamo ga pažljivije, često nas vraća na početak. Da vidimo, ok, ljudi, vi ste to što jeste, ali hajde da vidimo kako ste vi došli. Naravno, za one koji razmišljaju. Ovdje imamo taj slučaj. Ikre bismi rabi kelezi, halak al insane min alek. Stvorio je, stvara svevišnji. Taj rab i taj gospodar, stvoritelj, Halik i Rab, on stvara čovjeka min Alek. Od Aleka. E, po ovoj riječi je evo dobila ova sura naziv sura El Alek. Jedna riječ koja je vrlo zanimljiva u Kur'anu i koja je predmet raznih tumačenja bila. Obično ovi stariji komentatori ili mufesiri u starijim tumačenjima ugrušak krvi, zakvačak i tako dalje. I ja sam, evo, to je ovdje u mojoj knjizi u tumačenju ove sure Alek, sam ponudio prijevod o prijanjajuća substanca. Alek, znači, bez obzira kako preveli, razumijemo o čemu se govori, dakle, o tome kako čovjek nastaje. E sad vidite, dakle, mi smo svi nastali iz te neznatne, sićušne substance, prijanjajuće substance, i od toga smo se razvili kao ljudska bića. Kur'an nas sada ovdje vraća na to naše kakvo porijeklo? Pa skromno porijeklo. Pa Kur'an kaže na drugom mjestu, pa vi ste ljudi bili, nekad niste bili ništa. Jer mi znamo, svako od nas zna da ima jedan period koga se mi iz života ne sjećamo uopće. Niko se od nas ne sjeća kako smo došli na ovaj svijet. I tako ti prvi mjeseci
uopće se ne sjećamo. A sad, da ne idemo dalje, da kažemo da se mi uopće ne sjećamo koliko je ljudi prije nas živjelo, generacija, pa tako dalje. Mi smo, dakle, uvijek se je dobro, i Kur'an to ovdje nam sugeriše na ovaj način, uvijek se je dobro vratiti na, kada se čovjek uzoholi, kada podigne glavu, kada postane arogantan, kada, recimo, ima zdravlje, ima para, ima ovaj, sve mu ide dobro ovaj, kada se uzoholi malo, da se vrati na taj svoj početak, ovaj, skromni početak, i da vidi da nema se razloga oholiti ovaj, i biti arogantan, jer vidimo iz čega zapravo to ljudsko biće nastaje i razvije. I to je sada, to je čudo Božije. Mi smo čudo Božije u stvari. Naše postojanje. Idemo dalje. Ikre bismi rabbi kelezi halak halak sami. Ikre ve rabbu kel ekrem. Treći ajet, je li tako? Tako znači, je. Čitaj, a tvoj gospodar je najplemenitiji. Dakle, evo sada je ovdje drugo čitanje. Dakle, odnosno, spominje se ova druga riječ, drugo čitanje. Ovdje, i spominje se jedno Božije svojstvo. Sada vidite, imali smo gore rab, ako pratimo, ako pratim. Me pratite. Sve profesore, ja kao na predavanju. Dobro, dobro, ako pratimo, znači imali smo rab, imali smo sada ovaj stvoritelja, halika, a sada imamo jedno Božije, dakle, Božiji ekrem, Božije počastvovanje, Božiju, dakle, čitanje, stvaranje nas, jeste Božja milost. Ta Božja počast prema nam. Svevišnji Allah neće da nas pati. Neće da mi patimo time, nego čitanje mi izgrađujemo i mi sami, kao što je Allah svevišnji najplemenitiji, ekrem, najplemenitiji time što nam je, što nas je stvorio, što nas je počastvovao razumom, da možemo čitati. Time se i od nas traži da mi kao ljudi budemo plemeniti. Šta će nas oplemeniti? Pa oplemenit će nas znanje, oplemenit će nas kultura ponašanja, oplemenit će nas ovi moralni propisi kojeg se mi držimo, oplemenit će nas čitanje, proučavanje, pisanje i tako dalje. Ako stvarno to hoćemo i želimo da to činimo. Ikre wa rabbuk elezih, samo da se prisjetimo ovaj teksta, ikre bismi rabbike elezi halek halekal insane min alek ikre wa rabbuk ekrem elezi aleme bil kalem. A, elezi aleme bil kalem. Koji čovjeka podučava peru. E sada, dakle imamo, rekao sam, dva čitanja, dva podučavanja, imamo sada spomenu ovdje pera. Dakle, pero kao sada sredstvo do znanja. I uloga pera je nezamjenljiva, nezamisliva. Bez njega isto ne možemo zamisliti ljudsku civilizaciju. Znači, mi imamo u našoj tradiciji islamskoj, recimo, spominje se u hadisima Božije pero, dakle, kojima se pišu, zapisuju Božije ljudske sudbine naše. Ovaj. Pa imamo pero meleka. Dakle, jel meleci svojim perima pišu naša djela, ovo što mi radimo, govorimo, ponašamo se i tako dalje. A onda imamo mi ljudsko pero kojima mi pišemo. Nikada ne treba zaboraviti, recimo, kako je Kur'an sačuvan? Pa Kur'an je sačuvan tako što je između ostaloga i zapisan. Dakle, uloga pera je također značajna u očuvanju Kur'ana. A onda, ako imamo na umu to božansko pero, pa ako imamo na umu melekansko pero, mi vidimo da uloga pera se ne svodi za nas muslimane ili ne završava se samo na ovome svijetu. Da pero ima sada i svoju eshatološku, kako bi rekao, onu stranu vrijednost. Na kraju krajeva, kao što pojam knjige, ima svoj zemaljski značaj, ali ima i svoj onosvjetski značaj. Jer svako će od nas ikre, ponovo ikre, pogledajte, na drugom mjestu u Kur'anu, ikre kitabeke, svako će od nas, čitaj svoju knjigu. Svi smo mi zapravo na ovome svijetu pisci i svi mi pišemo svoju knjigu koja će nam doći na sudnjem danu, pa ćemo mi tačno onda znati kad će se naš život u njoj pokazati i mi ćemo se tačno prisjetiti onoga što smo radili, bilo dobro, bilo loše, ali ćemo čitati zapisan. I tada će nam svima biti jasno gdje mi idemo u stvari i zašto idemo. Jer je Bog Dželešanhu, jedno od njegovih lijepih imena jeste da je on pravedan. I ovaj peti ajet,
Alem el insane malem ja'lem. Svevišnji Allah iz svoje sada, iz svoje počasti, iz svog kerema prema čovjeku podučava čovjeka onome što čovjek zapravo ne zna. I važno je istaći ovu poziciju da se ljudsko biće, mi ljudi, ne trebamo oholiti svojim znanjem. Trebamo uvijek imati na umu da nam je to znanje omogućio svevišnji stvoritelj. Da nam je on da u bilo kojoj ljudskoj oblasti. Ako smo ljekar, da pomažemo ljudima. Ako smo bilo što, automehaničar, znamo popraviti auto. Dakle, da, jer pazite, svevišnji Allah nam može za sekundu naše znanje oduzeti. Sigurno. Mi možemo doživjeti evo sada, sutra u saobraćaju neku nesreću da izgubimo pamćenje. Dakle, uvijek imati na umu, zahvaljivati svevišnjem Allahu, jer u onom najveličanstvenijem ajetu Kur'ana, vela ih i tu ne bi šeji min ilmi ila bima ša. Mi znamo samo onoliko koliko nam je Allah naš omogućio da znamo. I zato učimo svakodnevno, vaku rabbi zidni ilma, Bože, povećaj moje znanje. Jer znanje, dakle, ono kipti. Ono je po naravi svojoj, ono se povećava u stvari. Jer svaki dan, ako me prođe dan, a ja ne pročitam nešto iz Kur'ana ili ne pročitam knjigu, taj dan je meni propao. Taj dan je izgubljen ovaj. Dakle, zato govorim, potrebna nam je, jer Kur'an nas evo na to zaista poziva, potrebna nam je kultura čitanja, svakodnevnog čitanja. Ponavljanja. Ovdje, evo, još jedan put da to istaknem. Dakle, čitanje, podučavanje, pero. Temelj ljudske civilizacije. I zašto ovo oni? Pa nije ovaj, sve u Kur'anu ima svoju svrhu i svoju smisao. Nije onda bez razloga Kur'an zapravo u 7. vijeku prvi 5 ajeta objavio ove riječi, u stvari, ove ajete. Dakle, ovih 5 ajeta, sada Kur'an pravi ovdje jedan obrt ili šok. Kella inna linsane lajatka. I vidite, ovaj, čovjek se uzoholi, čovjek se posili, čovjek se uobrazi. Ovaj. Dakle, i pored svega ovoga, čovjek, postoji kategorija ljudi, vrsta ljudi kojih ne zanima, neće da uči. Neće da se zapravo mijenjaju. Neće da svataju, neće da. I ovdje Kur'anovim glagolom kela innal insana lajatga, to su zaista, dakle, oni koji pregoni u toj stvari, recimo oholosti, u tom neznanju, u toj grubosti, to su oni koji pretjeruju. I onda sljedeći, to je 7. ajet, ra'ahu stagna. Ovaj, Kur'an sad, samo, evo, dvije riječi, ra'ahu stagna. Dakle, šta je ovdje Kur'an rekao? Ovaj, zašto se neki ljudi ohole? Zašto se uzdižu? Zašto se tako ponašaju arogantno? Pa zato što misle da su neovisni. Ali, okej, možemo to razumjeti. Znači, ima ljudi koji smatraju, ja sam vlasnik svoga tijela, ja radim što ja hoću, hoću se ja tetovirati, neću, znamo da je to islam, ne gleda dobronamjerno, hoću se drogirati, neću. Dakle, ako zaboravimo da imamo gospodara, onda mi postajemo gospodari svoga tijela. Mi postajemo vlast svoga tijela i kažemo, pa hoću ja da ja živim kako ja hoću. Imate danas tu parolu, čujemo u ovom dobu. I to je onda, znači, čovjek postaje mjera samome sebi i on postaje mjera svih stvari. Ali ako objektivno pogledamo, zapravo mi vidimo da čovjek nije neovisan, nije neovisno biće. Evo, počev od ovoga što smo spominjali, počev od samog stvaranja. Ali recimo, evo, iz života imate koliko ćete primjera. Zamislite sada za trenutak da u saobraćaju svako vozi kako on hoće. I šta bi to bilo? Tu bi nastao haos, to bi bilo stalno problemi. Nego šta, postoje ti saobraćajni zakoni, da tako kažem. Dakle, pravila. I mi svi naučimo ta pravila, položimo i onda šta? I onda ide, to funkcioniše. Oni koji krše ta pravila, koji prebrzo vozi ili koji pogrešno vozi i tako dalje, šta, on će napraviti belaj neki sigurno i to ga biva, ali tako. A onda, sada, imamo fizičke zakone. Svako od nas poštuje zakon gravitacije. Niko neće otići na neku planinu pa skočiti dolje na glavu i kazati, evo, to ja mogu izvesti i tako dalje. Dakle, postoji zakon gravitacije. Niko neće od nas staviti ruku u vatru. Zna da to prži. To nauči malo dijete. Sada, za vjernika, svakog vjernika postoje, ono o čemu Kur'an govori, postoje ti moralni zakon koji isto tako djeluju.
ne moraju, ali i to sad zavede mnoge ljude u stvari, da ti zakoni ne djeluju odmah, automatski, nego, što to znači, konkretno? Ja sam ukrao, recimo. Ja sam slagao malo prije nešto. Niko me nije vidio, niko nije primijetio, nekog sam, recimo, od neke firme gdje radim, ukrao sam nešto i tako dalje. Znači, i vi vidite u stvari da okrećete se oko sebe, vidite, nemate posljedica. Znači, ništa vam nije bilo. Ukrali ste, to vas onda zavara i onda vi postajete onda, ako ste jednom ukrali, vi ćete to ponoviti. Pa onda treći put ako to uradite, to će postati vaša navika. I to će postati vaša priroda. Kur'an od nas traži, evo, kroz ovo Rahu Stagna o tome govorim, Kur'an od nas traži da mi budemo svjesni djelovanja i ovih moralnih zakona koji djeluju sigurno. I kao što djeluju i ovi fizički zakoni. Dakle, da uspostavimo taj balans, tu ravnotežu između moralnih zakona i ovih fizičkih zakona koji djeluju. I da budemo svjesni, pošto se, evo, to je u sljedećem ajetu, inna ila rabbika ruđa, da budemo svjesni da, pošto mi vjerujemo u sudni dan, mi vjerujemo u polaganje računa, naš život se ne završava našim ukopom, nego tad počinje zapravo. Da budemo svjesni da ćemo na sudnjem danu odgovarati za one stvari za koje mi mislimo da smo se na ovome svijetu izvukli. Znači, niko me nije vidio, niko nije saznao, niko nije čuo i tako dalje. Da vjerujemo da šta? Da ima jedan, da ima stvoritelj, dakle onaj koji sve čuje, koji sve vidi i koji sve zna. Jer imate u ovoj suri, recimo u drugom dijelu, Elem talem bjanna lahjera, zar čovjek ne vidi da ga Allah vidi? Šta to znači? I to je neki ideal koji ovdje Kur'an uspostavlja, ne samo ovdje u ovoj suri, nego u mnogim ajetima, a to je da svoj život izjednačimo i u tajnosti i u javnosti. Drugi dio sure govori o Ebu Džehlu i on je tada politički predstavnik, glavni zapravo te mekanske aristokracije u to doba. I njega je koštala njegova arogancija. I on je tu primjer toga. Jer Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on u Mekki uči dovu jednu koju, evo, ja ću poslije naše gledateljstvo. Bože, pomozi Islam jednim od dvojice koji ti je draži, Omerom ili Ebu Džehlom, odnosno Amr ibn Hišam se zvao. Šta ova sura govori? Zapravo govori o tome da, ili ovi ajeti u drugom dijelu, da bi Ebu Džehl, da je prihvatio Islam, on bi bio isto kao Hazreti Omer. Isto bi bio. I Omer je Hazreti imao svoj ponos. Imao svoje, pogotovo Arabljani toga doba imaju svoju tu oholost, imaju svoju tu nam, što mi kažemo, čast i tako dalje. I oni on, Hazreti Omer je uspio da izliječi svoju aroganciju, svoju oholost, svoj ponos. Ebu Džehl nije. Ko može izliječiti našu oholost? Ko može izliječiti našu aroganciju? Niko drugi, niko. Nema tu terapije, nema tu lijeka. Samo jedan lijek ima. To smo mi sami. Da mi shvatimo sebi ova... I to je shvatio, tako bi ja evo rekao, Hazreti Omer. On je shvatio da šta je... Shvatio je istinu u stvari. Gdje je istina, gdje je laž. I krenuo je za tom istinom. Otišao je Božijem poslaniku da primi Islam i da postane to što je postao. Ebu Džehl je bio... vrlo bogat čovjek, vrlo ugledan, vrlo utjecajan čovjek koji je, pa čak i kriomice dolazio Muhammedu a.s., slušao njega učenje Kur'ana i bio jednostavno čak kao neki drugi još možda jedan korak da učini, recimo, da se promijene, ali ne, nije mogao. To je ta ljudska grubost, ljudska oholost, ljudska arogancija koja ne popušta i ljudski kapric, odnosno nešto što... jel to je taj šetanski utjecaj da čovjeka uzdigne na neki nivo koji zapravo on nema. I zato nas ova sura posjeća jednostavno na taj kontrast. Znanje, neznanje. Znanje koje vodi skromnosti, neznanje koje vodi ka oholosti, ka aroganciji, ka nečemu što vi zapravo niste. I
pokušat ili pokušavate se predstaviti na neki način, da smatrate da je to što mi kažemo danas in. I naravno, ova sura završava tim pozivom na približavanje gospodaru. Ramazan je prava prilika, ramazanske noći da se približimo i da seđda u ovom ramazanskom vremenu također ima posebno vrijeme. Evo, ja ću ovdje zastati sa ovim svojim tumačenjem. Zamolio bih gledaoce da cjelovito tumačenje pogledaju u ovoj knjizi. Zahvaljujem. Profesore, ja ću se prije svega vama zahvaliti za izdvojeno vrijeme, za evo svo znanje koje posjedujete, pa i djeliću ovo koliko imamo sat vremena našeg zajedničkog susreta, dijelite sa nama i našim gledateljima iz godine u godinu. I zaista vam hvala. Hvala vam na tome, ali svakako ovo jeste i prilika da svim našim gledateljima preporučimo da potraže novo izdanje uvaženog profesora dr. Almira Fatića. Profesore, hvala vam od srca. Hvala vama. I zapravo znanje neka bude naša vodilja kroz život. Hvala vam. Najljepša za izdvojeno vrijeme. Hvala, svako dobro. Poštovani gledatelji, hvala vam za pažnju i hvala za povjerenje. Večeras je bilo zadovoljstvo biti u društvu uvaženog profesora doktora Almira Fatića i evo neka od brojnih poruka koje je večeras podijelio sa nama, a one mudrosti koje se kriju u časnoj knjizi Kur'an, možda zapamtimo onu u opisu, njegovom opisu mjeseca Ramazana, a to su lijepe riječi, čiste misli i plemenita i dobra djela. Neka to bude poruka ovog našeg večerašnjeg susreta, a poštovani gledatelji, vama preporuka da u nastavku ostanete uz programski sadržaj HAJ televizije.